Zdravo! Danas ćemo početi jedan novi kanal, bavi se sa financijama, našim financijama. Dosta puta sam vidio da ljudi ne znaju upravljati sa financijom. I nije u pitanje koliko zaradiš, nego uopšte kako dijeliš sa financijama. Inače, sebe posmatram da nemam previše novac na raspolaganje, ali naučio sam upravljati. I čak moje djece su to naučili i uspješno održavaju svoj život sada na svojem mjestu. Ne živi više zajedno s nama. I ako gledaš tvoje financije, onda je jednostavno da sve što ulazi, znači tvoj prihod, to imaš na raspolaganje da možeš upravljati prema rashod koje svako ima i koje troškovi inače nas čeka. I ja vas predstavljam 4 kategorije na koje želimo mi raditi. Pokušam sve da bude što lakše i praktičnije. Znači, to su fiksne troškovi koje imaš. Mi, na primjer, imamo internet i televizija. Cijene se ne menja. Također i smeće koje plaćamo redovno i čak kod nas je i voda ista cijena, paušalno. Ima sigurno još drugi stvari, neki drugi obaveze. I onda imaš ti varijabilni troškovi. To je, na primjer, hrana. To je kad trošiš neki lijekovi ili slično što kupiš u apoteku. To može biti ako ideš ponekad u restoranu, a također i također to isto kad plaćaš tvoje struja i drugi stvari. I onda razmislim u sinking funds, nemam po lokalnom jeziku naziv za to, ali objasnit ću. Sinking funds jedan i sinking funds drugi. Sinking funds jedan, to je na primjer ili uglavnom sinking funds jedan, to su troškovi koje ne čekaju tebe sedmično ili mjesečno. Sinking funds, to su troškovi koje te ne čekaju sedmično ili mjesečno, nego možda svaki 3 mjesec ili pola godine ili samo jednom godišnje. Na primjer, to je prvi trošak koji imamo u tom kategoriji, to je bilo prije drva, ili plin može biti to, ako jednom plaćaš to, ili 2 puta po godinu dana. Može biti također školski pribor ili knjige koje češće plaća školske knjige, to uglavnom plaćaš jednom u septembru i to je to. Ali naravno moraš preko godinama više i još neki troškovi pokrivati. Znači, svi troškovi koje su u duži period ne plaćaš redovno, ali ti znaš da će to čekati. A onda sinking funds drugi, to su više stvari koje ne dolazi svake godine, nego
na primjer venčanje od sina, venčanje od čerka i ti moraš planirati, jer to veći troškovi, planiraš to unaprijed, ušparaš za taj događaj. I onda, recimo, dugo nisi bio na odmor i to planiraš i želiš zamijeniti namještaj i također, takvi ciljevi gdje želiš skupljati novac, ušparati novac, da jednog dana možeš osvojiti kupovanje. To su te kategorije i onda ćemo svake sedmice planirati novac i podijeliti. Neko od vas već možda radi to sa kuvertama i to je dobar sistem. Ako to funkcioniše kod vas, nek ostaje to na taj način. Danas sam našao fascikla, još nisam ispakovao, ali imam drugi. Znači, ovdje možeš raspodijeliti tvoj novac i stavljati u raznim kategorijama i onda to je slično kao kad ti koristiš kuverti. Kad koristiš kuverte, tako stavljaš novac, recimo na primjer ovdje u te kategorije gdje to pripada. I kad trošiš, samo uzimaš od ovoga gdje stoje kategorija za koje želiš sada trošiti. Ja, to je dobar sistem, ali možeš isto tako kuverte koristiti. Toliko za danas. Recite mene kakvi troškovi imate vi. Možete u komentarima pišite sve vaše troškove i da mi to koristimo za više sljedeće emisije.